Još od ruske agresije na Ukrajinu vlada globalna kriza. Kako bi tu krizu ublažile brojne zemlje i u našem okruženju, donosile su različite odluke i mjere. Kod nas su spominjane još u martu ove godine, ali do usvajanja nije još došlo. Sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine sazvana je za sutra. Najvažnija tačka dnevnog reda su izmjene zakona o ukidanju akcize na gorivo. Poslije toga očekuje se i sjednica parlamenta na kojoj će se glasati o smanjenju stope PDV-a na osnovne životne namirnice. U narednim danima bit će poznato hoćemo li imati ukinute akcize na gorivo i smanjenu stopu PDV-a. Izmjene ovih zakona na dnevnom redu su na posljednjim sjednicama u državnom parlamentu. Činjenica je da su zbog krize koja je globalna i reflektuje se i u Bosni i Hercegovini, ove odluke trebale biti davno usvojene. No narodski rečeno bolje ikad nego nikad. Prije svega trebalo je davno doći do izmjene i dopune zakona o akcizama kojima bi se smanjila cijena goriva, koja najviše opterećuje kako građane, tako i privredu. Imali smo opstrukciju, kao što znate, od SNSD-a i drugih političkih stranaka koje nisu bile za to da se smanjuje akciza na gorivo. Ovo sada što je pred nama, očekuje da Dom naroda usvoji. I kada je riječ o akcizama i o PDV-u, izmjene zakona predviđaju određene rokove. Jer Uprava za indirektno oporezivanje neće moći to realizovati do kraja decembra. Tako da mislim da je to još jedna začkolica u cijeloj proceduri, jedan politički igrokaz, rekao bi prije svega predstavnika SNSD-a i HDZ-a, da taj zakon ipak u konačnici možda i formalno bude usvojen, ali u suštinskom, praktičnom smislu mislim da taj efekat ukidanja akciza neće moći utjecati na snižavanje cijena goriva. Iz Uprave za indirektno oporezivanje ranije su upozoravali da je potrebno mnogo vremena za implementaciju zakona ako budu usvojeni. Sada u svom saopštenju, kada je riječ o PDV-u, navode niz stvari koje se trebaju izmijeniti, što, kako kažu, onemogućava cijelu proceduru. A dodaju i to da nedostaje precizno definisano koji su sve artikli oporezivi nižom stopom, kao i oni po višoj. Što nije tako, jer se u prijedlogu izmjena zakona još iz marta ove godine to konkretno navodi. Po sniženoj stopi oporezuju se lijekovi i zdravstvena pomagala, brašno, hljeb, mlijeko, mliječni proizvodi, dječja hrana od mlijeka, jestiva ulja, jestive masnoće biljnog i životinjskog porijekla, so, šećer, stočna hrana bez koncentrata, sjemena i sadni materijal. Po stopi od 22% oporezuju se alkoholna pića, cigarete, luksuzni parfemi, nakit, satovi, luksuzna vozila, umjetnička djela, oružje. Iz Uprave za indirektno oporezivanje dodaju i da niže stope PDV-a znače i manje prihode za državni budžet, što bi zahtijevalo nadoknadu gubitaka iz drugih izvora. Može se zaključiti da uvođenje diferenciranih stopa PDV-a neće značajno pomoći potrošačima s nižim dohotkom, a s druge strane gubitak prihoda po budžete svih nivoa je neminovan, jer je jasno da će uvođenjem niže stope PDV-a država izgubiti značajan dio prihoda od PDV-a koji su joj neophodni za postizanje svih svojih ciljeva. Uloga Uprave za indirektno oporezivanje ne bi trebala biti da analizira zakone koji se usvoje u parlamentu, već da pomogne u njihovoj što bržoj implementaciji, smatraju državni zastupnici. Kad nešto hoćete da uradite, nađete način. Kad nešto nećete da uradite, nađete izgovor. Ovo nije vrijeme, niti ekonomske prilike. Kada bilo ko, pa i Uprava za indirektno oporezivanje, treba tražiti izgovor. Oni mogu kad hoće. Ja sam razgovarao sa ljudima koji rade ovaj posao i ako ne napravimo i ne izmislimo problem, odnosno oni, neće biti nikakav problem sa implementacijom zakona. Uprava za indirektno oporezivanje je organ koji mora da sprovodi zakon. Ovo njeno saopštenje zaista, rekao bi, je neodgovorno i neozbiljno ako treba da rade danonoćno, ali implementacija tog zakona treba što je moguće prije da se provede. Posljednji put u ovom mandatu zasjedeće i zastupnički i Dom naroda. Građani očekuju da donesu odluke koje bi olakšale život i barem donekle ublažile krizu, a onda Uprava za indirektno oporezivanje treba uraditi svoj dio posla što je prije moguće.